Dobar dan, hvala vam svima što ste došli na ovu konferenciju za medije Hoda za život obitelji Hrvatsku. Ja sam Andreja Potnik, koordinatorica sam Hoda za život u Zagrebu i sa mnom su, evo, redom kako slijedi, Luka Kudinčec iz Hoda za život u Zagrebu, Terezija Tržić iz Hoda za život u Sisku, zatim imamo jednu volonterku iz Hoda za život u Imotskom, Kristinu Kolovrat. Iza mene je ovdje kako slijedi voditeljica volontera Hoda za život u Zagrebu, Patricija Oštarjaš, i sa mnom je još Stjepan Klarić iz Hoda za život u Zagrebu. Dobar dan svima, moje ime je Luka Kudinčec, ja sam koordinator Hoda za život u gradu Zagrebu. Ove godine će se Hod za život održati u 7 gradova, u Sisku, Rijeci, Splitu, Osijeku, Zagrebu, Imotskom i Slavonskom Brodu. Evo već ovu subotu 15. svibnja će se Hod održati u Osijeku, 22. svibnja će po prvi puta biti Hod za život u Slavonskom Brodu, a 29. svibnja za život će hodati Zagreb i Imotski. U lipnju će biti hod u Sisku, a na jesen će biti u drugim gradovima. Evo, poštivat ćemo sve epidemiološke mjere i sve što je donijela civilna zaštita. Okupili smo sve oko ove inicijative jer se svi zajedno zalažemo za zakonsku i svaku drugu zaštitu ljudskog života od začeća do prirodne smrti. Evo, želimo isto tako dati podršku svim ženama i brinuti za zaštitu svih žena. Statistike pokazuju da 2/3 žena učine pobačaj i odlučile su se na njega zato zbog lošeg ekonomskog stanja i zbog pritiska okoline. Evo, želimo tim ženama dati podršku i posvijestiti, evo, da je svaki život bitan. Jer uzalud su sva ljudska prava, ako nam je najbitnije i najvažnije ono prvo, a to je pravo na život svakog čovjeka. Imamo mnogo volontera, evo, koji se prijavljuju i koji žele sudjelovati u ovom hodu za život, kako u Zagrebu, tako i u drugim gradovima. I svi smo na neki način angažirani, volontiramo, djelujemo negdje na području zaštite, brige za djecu, za mlade, za starije, za radnike, za obitelji. Evo, ima nas stvarno mnogo i evo, cilj nam je, evo, da posvijestimo da je svaki život bitan. Pa evo, kao što smo kroz ovu pandemiju još uvijek brinemo i za one osobito najstarije koji su najugroženiji, evo, tako se isto trudimo, evo, brinuti za one nerođene koji ne mogu dati svoj glas i koje ne može nitko čuti.